riječi o još jednoj, zakonitoj pojavi u hrvatskom društvu, u hrvatskoj politici, najnovijoj aferi, koja pokazuje da ono što uporno govorimo mjesecima, da je Hrvatska zarobljena država, da je taoc kriminalnih skupina koje ucjenjuju u maniri čikaških gangstera, tražeći i reketareći i medije, koristeći javni novac i prisvajajući i posvajajući ovu zemlju, i to je došlo doista do krajnjih i nedopustivih granica. HDZ će imati i ima ozbiljan problem, teško da više itko može oprati ruke i reći da sa dotičnim koji se predstavlja kao vlasnik, gospodar javnih poduzeća, hrvatskih šuma, hrvatskih voda, fonda za zaštitu okoliša itd. i koristi to za ucjenu i za prikupljanje novca, da li za sebe ili za nekog drugog, to ćemo pokazati. Da li je to početak neke nove fige medije ili je riječ o, skupini kriminalnih bandi koje su započeli javne institucije, javna poduzeća i međusobno se sada bore.